Slijedi pregled kraćih vijesti s hrvatskog sjevera. Ljubljana je od 24. do 26. lipnja bila domaćin najznačajnije čipkarske strukovne manifestacije OITFE. Riječ je o svjetskom kongresu za čipku na iglu i batiće na kojem je predstavljeno i lepoglavsko čipkarstvo. Lepoglavsko je čipkarstvo na kongresu koji se održava svake 2 godine predstavljeno zahvaljujući programu međunarodne kulturne suradnje Ministarstva kulture Republike Hrvatske i udruge Ekomuzej Lepoglava, inače članice OITFE. U 3 su dana trajanja kongresa njegovi sudionici i posjetitelji imali prigode upoznati lepoglavsko čipkarstvo razgledom izložbe lepoglavske čipke koja se od 2009. godine nalazi na UNESCO-vom popisu nematerijalne kulturne baštine, te prateći prezentacije njene izrade. Sudjelovanje na ovom kongresu bila je sjajna prigoda za promociju lepoglavskog čipkarstva kao i kulturne baštine Lepoglave. Ujedno bila je to prigoda koju smo iskoristili za produbljivanje suradnje s čipkarskim centrima diljem svijeta, kazao je predsjednik udruge Ekomuzej Lepoglava Dejan Bjelivuk, uz kojeg su izaslanstvo udruge činili Karmen Šoštarić, Štefanija Kuća i profesorica doktorica znanosti Tihana Petrović-Leš, koja je zadnjeg dana kongresa održala predavanje o povijesti lepoglavskog čipkarstva.